Vozači se nepropisno parkiraju najčešće u užem centru grada Prijedora. Ima i onih koji vozilo ostavi na trotoaru, pa pješaci, među kojima su i djeca ili majke sa dječjim kolicima, moraju da rizikuju i umjesto trotoarom hodaju kolovozom. Da se nepropisno parkira, primjećuju i građani sa kojima smo razgovarali. Nego nema gdje ih nema. Samo na krovu ih nema. Ljudi parkiraju gdje stignu, kako stignu. Desi se, ima. Ima, ali šta će što je tako kad nema ni mjesta, ni prostora, a imaš ti recimo gdje su parkinzi mali skupi. Ja imam auto, ja sam stari vozač od godinama, ali uvijek prikladno gledam gdje se more stati. Ili staju na travi, stratovaru, staju svakdje negdje. Tokom ove godine policijski službenici izdali su 395 prekršajnih naloga zbog pogrešnog parkiranja. Novčana kazna iznosi 40 maraka, a ukoliko je angažovano i vozilo pauk, kazna se uduplava. 40 maraka plaća se u slučaju da pauk premjesti vozilo, a 30 ako je ovu radnju tek počeo. Iz policijske stanice za bezbjednost saobraćaja objašnjavaju u kojim su slučajevima oni nadležni. Jedan od njih je parkiranje na mjestima na kojima je to zabranjeno saobraćajnim znakom. Zatim recimo nepropisna parkiranja koja se odnose na parkiranje vozila u raskrsnici i na udaljenosti manjoj od 5 metara, znači od raskrsnice na trotoarima kada nije ostavljen dovoljan prostor za nesmetan saobraćaj pješaka, zatim znači na mjestima koja su kao takva označena, na parking mjestima koja su kao takva označena, znači kao parking mjesta za lica sa invaliditetom, na svim uređenim zelenim površinama, recimo na ulazima u određene stambene objekte, ustanove, škole i sl. Zbog nedozvoljenog parkiranja reaguje i komunalna policija. Uručuju prekršajne naloge sa novčanom kaznom od 50 maraka. Duplo manje se plaća u roku od 8 dana. Odsjek komunalne policije u 2022. godini izdao 415 prekršajnih naloga za nepropisno parkiranje, dok je u prva četiri mjeseca 2023. izdao 317 prekršajnih naloga, iz čega možemo vidjeti da imamo trend rasta. Odsjek komunalne policije je nadležan za nepropisno parkiranje na zelenim površinama i vozila parkirana na trotoarima. Parking servis je nadležan za nepropisno parkirana vozila na rezervisanim mjestima, zatim za vozila koja nisu platila kartu ili im je istekla karta na parkinzima na kojima se plaća parkiranje, kao i vozila koja svojim parkiranjem blokirala druga vozila. Iz komunalne policije podsjećaju građane da im je sada dostupna aplikacija GoParking, pomoću koje mogu dobiti podatke gdje su slobodna mjesta za parkiranje. Iz Gradske uprave Prijedor najavili su da imaju u planu da kroz javno-privatno partnerstvo ili uz pomoć vlade Srpske izgrade parking garažu i ublaže problem nedostatka parking mjesta. U Prijedoru je oko 700 parking mjesta, a procjenjuje se da ima oko 25.000 registrovanih vozila.